U 45 minuta izraditi krov s limenim pokrovom i montirati solarni panel bio je osnovni zadatak. Timovi sastavljeni od građevinskih radnika, zaposlenih i nezaposlenih, te učenika budućih im kolega. Znam radi struju, ali ovo nije moje područje, tako da ćemo potrudit se napraviti nekako. Uvijek je dobro znati više, tako da nam je dobro da znamo neke stvari koje možda nismo prošli, mada smo ostali na građevini. Cjeloživotno obrazovanje građevinskih radnika za rad na načelu energetske učinkovitosti osnovni je zadatak europske inicijative i projekta Cross Skills koji se u Hrvatskoj provodi već 5. godinu. Kampanja je usmjerena i na 6 građevinskih zanimanja koja nam nedostaju. Zidar, tesar, soboslikar, ličilac, monter suhe gradnje, krovopokrivač, fasader. Danas Hrvatska mora uvoziti radnu snagu, što nije dobro, a s druge strane imamo velik broj nezaposlenih ljudi na burzi rada. Jedino kontinuirano zanimanje u Zadarskoj strukovnoj školi je soboslikar i ličilac, njih 8 do 10 na godinu. Zidara svake četvrte godine ima 6. I mislim stvarno da je došlo vrijeme da konačno kažemo pa dobro, što trebamo napraviti da taj naš sustav strukovnog obrazovanja uskladimo stvarno sa potrebama tržišta rada, ali to je ono gdje upravo i gospodarstvo mora uzeti veliki dio odgovornosti za to. Možda ovaj projekt i ovo natjecanje odgovorne još jednom potaknu na razmišljanje.